Kerimu sad rijetko šta može da promakne. Savladao je okretanje s leđa na stomak i stabilno se oslanja na ispružene ruke kad je na stomaku. To mu omogućava da dođe do željene igračke i da se polako kreće po ravnoj podlozi. Naučio je da sjedi, pa sada na miru može da proučava knjigu. Najbolje je onu koja šuška ili svjetluca. On sad s lakoćom drži dvije igračke u isto vrijeme. Gleda ih, ispituje kako zveckaju. Kerim se igra na različite načine. I sve više komunicira. Počeo je da jede nemliječnu dohranu i da ispituje nove ukuse, iako je prilično podozriv. Osjeća sigurnost kad je mama u vidokrugu i prilično je nepovjerljiv prema nepoznatima. Igra se i smije glasno, ali jednako glasno pokazuje i kad mu nije sve potaman. Kerimova mama zna kako da ga umiri, da mu pruži osjećaj sigurnosti i zadovolji njegovu sve veću znatiželju za otkrivanjem svijeta koji ga okružuje.